Evo, ja vam se zahvaljujem. Pa htjeli bi reagirati vezano za ovu najnoviji slučaj elementarne nepogode koja se sinoć dogodila na području Zagorja. Naime, prije dva tjedna smo imali elementarnu nepogodu u sjevernoj Hrvatskoj i nažalost ovo su sve češće pojave gdje se radi o milijonskim štetama u nekoliko stotina milijuna kuna svake godine na poljoprivrednim usjevima, na voćnjacima, na cvjećarskoj proizvodnji. I definitivno smatramo da je velika greška Ministarstva poljoprivrede odluka da se ide u ukidanje sustava obrane od tuče i stavljanja zakona obrane od tuče van snage, jer imaju to namjeru učiniti, jer je jako teško dokazati je li dosadašnji postojeći sustav, posebice protugradne rakete, bio učinkovit ili pak ne. U razgovorima i sa stručnjacima koji se s tim bave, kažu da je svaki oblast specifičan i da se ne može ni dan danas utvrditi je li sustav pomaže ili pak ne, ali činjenica je da kako se sve manje ispaljuju te rakete, da imamo sve više elementarnih nepogoda, da imamo sve više tuče u veličine oraha koji uništavaju doslovce sve poljoprivredne usjeve. Također, smatramo da se upravo ovakvim nemarnim stavom pogoduje prvenstveno osiguravajućim društvima. Naime, s jedne strane imate ukidanje sustava obrane od tuče, poljoprivrednici se sve više prijavljuju osiguravajućim društvima, odnosno žele zaštititi svoje proizvode. Agencija za poljoprivredu i plaćanje sufinancira police osiguranja u iznosu od 70%, međutim, što se događa? Evo, sad sam razgovarao s jednim poljoprivrednikom, naime, u ugovoru između poljoprivrednika i osiguravajućeg društva jasno stoji da ukoliko bude šteta i 100%, da osiguravajuće društvo pokriva štetu u vrijednosti od 38%, što znači da su u startu ti poljoprivrednici zakinuti. S jedne strane, znači, država ih želi potaknuti da osiguravaju svoje proizvode, svoje usjeve, a s druge strane osiguravajuće društvo ipak ne nudi onu zaštitu koja je potrebna. Stoga apeliram da treba dobro razmisliti i ipak zadržati postojeći sustav protugradne obrane, ali koji mora funkcionirati u cijeloj Hrvatskoj, a ne samo povremeno, jer trenutno preko 2000 raketa nam stoji negdje u Varaždinu i navodno bi trebalo biti uništeno ukoliko sustav bude stavljen van snage, što znači da definitivno bacamo novac, a s druge strane nismo u stanju zaštititi svoje poljoprivrede. Evo, to je to. Da. To što vi kažete na ove rasprave, neki kažu da ta zaštita je besmislena i uopće ne djeluje dok se drugi zakrene. Pa, imamo službeni stav Državnog hidrometeorološkog zavoda koji kaže da znanstveno ona nije učinkovito, ali ima i jako puno znanstvenika koji su cijeli život, cijelu karijeru proveli i brinili se o zaštiti od tuče i koji kažu da je to jako teško dokazivo. Da li je nešto učinkovito ili nije, jer je svaki oblak specifičan i da je jako teško dokazati pomaže li taj sustav ili pak ne. Jedino što se može dokazati da kako se taj sustav sve rijeđe koristi, da su elementarne nepogode sve češće i sa puno većim štetama nego što je to bilo u prijašnjem razdoblju. Je li to sad zbog same atmosfere, zbog promjene klime ili pak i zbog toga što se ne koristi više u onom omjeru taj sustav protugradne obrane od tuče prvenstveno.